pitate da li ću se kao predsjednik SDP-a kandidirati na izborima koji sad dolaze? Ne, ja ću, jesam, hoćete... Oprostite, mislim, nemojte se ljutiti, ali kao predsjednik SDP-a naravno da ću biti kandidat na ovim izborima i naravno da ću nositi listu. Najvjerovatnije će to biti lista u 8. izbornoj jedinici, ali, kao što sam vam prije rekao, procedure, glavni odbor. Što se tiče naše kampanje, voditelj izbornog stožera je već više od godinu dana, kolega Tonči Restović. Dakle, u 8. izbornom je Oleg Butković, čini mi se, protokandidat, što se HDZ-a tiče, ali on u javnosti, bar u jednom dijelu, ono, kotira kao uspješan ministar. Pa, komentar, ako ste rekli da ćete biti u 8. Nemam komentara. Ne zanimaju me doista nositelji drugih stranaka, bitni smo mi i građani.